komentirate taj potop klubova u Europi i što tu treba drugačije? Pa mi svi želimo zaista i stalno govorimo, napredak je hrvatski nogomet, bolji smo, ali realnost je Europa, to sam već rekao prije godinu dana, ono što mi napravimo u Europi, nažalost osim Dinama mi nemamo nikakvu uspjeh u Europi. Mi nismo ispali od Italijana, Španjolaca, Engleza, nego ispali smo od zaista klubova koji su puno, puno niži rang od nas i to je realnost. I realnost je to da ako mi tražimo sad po Hrvatskoj ligi i igrač za reprezentaciju, da ni to nije sjajna situacija. To je činjenica, može se neko ljuti kogod hoće, kogod bilo pravo ili ne bilo pravo, ali ako mi tražimo igrača po Hrvatskoj ligi za reprezentaciju, izuzev Dinama, mi smo onda u problemima kao reprezentacija i nećemo moći onda se veseliti uspjesima u idućim godinama. To je činjenica i može neko reći ovako i onako, ali ti ne možeš proći prvo kolo konferencijske lige, onda je to realnost. Problem je što nama igrači čim odigraju dvije utakmice odlaze. Ali to je realnost da klubovi moraju popuniti svoje budžete, da se ne mogu drugačije financirati. Mladi igrači odlaze i nažalost ne uspijevaju ništa napraviti u Europi iz rijetkih iznimki. Onda se nakon 4-5 godina vraćaju u Hrvatsku ligu, dožive svoju karijeru. Prepuni smo stranaca, ja nemam pod stranaca ništa. Ja sam bio stranac 8 godina, ali nama trebaju kvalitetni stranci. Dakle, kad se tržište cijelo potroši, ono što neće nigdje, dođe ovdje kod nas. I onda se to plaća, igraju oni, ne igraju naši mladi igrači i to je problem. Dakle, kvalitetni stranci. I na kraju struka, nema vremena, nego se već koliko trenera promijeni i svako uvijek se nađe alibi, trener je kriv. I smijenim trenera, pa idemo dalje, svi si kupe mir. 3 mjeseca, pa ponovo smijenim trenera i ponovo ista stvar. Dakle, nema kontinuiteta, nema rada. Nadam se boljem, nadam se kvalitetnijemu, jer hrvatska reprezentacija počiva na Hrvatskoj nogometnoj ligi, na tim igračima koji su tu, koji kasnije odu vani. I bez dobre hrvatske lige neće biti dobre reprezentacije.